Hvala Marko, evo dobar dan svima, sve vas lijepo pozdravljam. Drago mi je da su sa mnom to predsjednik vlade, ministar financija Zdravko Marić i guverner HNB-a Boris Vujčić. Prije nego što krenemo na ovu temu koja je vezana za preuzimanje Sberbanke od strane Hrvatske poštanske banke, da izvijestim hrvatsku javnost da sam jučer dao naputak našoj veleposlanici Anici Džamić s obzirom na pogoršanu sigurnosnu situaciju u Kijevu i napade na glavni grad Ukrajine da napusti Kijev. Ona je danas na putu prema Lvivu gdje će biti u Ukrajini, ostati tamo, obavljati svoju dužnost i pomagati hrvatskim državljanima, naravno i pratiti situaciju u Ukrajini u tijeku ove ruske agresije i invazije na Ukrajinu. Ona je dobro, mi smo razgovarali upravo sada koju minutu i vjerujemo da će njena sigurnost biti prava upravo u Lvivu, u gradu na zapadu Ukrajine. Što se tiče današnje teme, dakle, evo od brojnih posljedica koje je ova ničim izazvana ruska agresija na Ukrajinu imala i za sigurnosnu arhitekturu Europe, svijeta, na kršenje međunarodnog prava, naravno da su posljedice bitne ne samo u energetskom sektoru, nego su bitne i u financijskom sektoru. Jedna od posljedica je bila i ova najava Europske središnje banke da bi Sberbanka, odnosno njene banke kćeri u Sloveniji i Hrvatskoj, mogle propasti. Vidjeli ste to priopćenje Europske središnje banke prije nekoliko dana. Mi smo ovdje u Hrvatskoj već od četvrtka i u petak zabilježili da su brojne štediše, brojni partneri ove banke koji imaju svoja sredstva, svoje depozite u njima, krenuli dizati svoja sredstva iz ove banke. Zahvaljujući moratoriju koji je donesen, ta se situacija smirila, dakle to je zajedničko djelovanje i sa europske razine i strane od HNB-a. Ta situacija se smirila jučer i prekjučer, a sinoć, nakon što smo objavili da je čitav mehanizam koji uključuje Europsku središnju banku, jedinstveni sanacijski odbor na razini Europske unije, donesena je odluka upravo onome o čemu i govori ime jedinstvenog sanacijskog odbora, a to je sanacija Sberbanke u Hrvatskoj. Dakle, imali smo dvije opcije, jedna je likvidacija, kao što se to događa u nekim drugim državama, druga je sanacija. Likvidacija bi naravno financijski imala negativne reperkusije i za štediše u toj banci, za samu banku, a isto tako i za naš financijski sustav, jer bi agencija za osiguranje depozita morala isplatiti u nekim procjenama čak 3,8 milijardi kuna u varijanti da je došlo do likvidacije banke. Stoga smo od naravno četvrtka, petka u tijesnoj suradnji HNB-a i Vlade Republike Hrvatske radili maksimalne napore i koordinirali aktivnosti sa jedinstvenim sanacijskim odborom da se dogodi upravo ovo što smo objavili jučer. Dakle, Hrvatska poštanska banka je reagirala i bila je spremna uskočiti u pomoć i preuzimanje Sberbanke Hrvatska i preuzeti je. Ta činjenica automatski danas umiruje sve štediše u Sberbanci, dakle nema nikakve potrebe više da bilo ko podiže svoje sredstva sa računa Sberbanke u Hrvatskoj. Ona je od danas dio grupacije Hrvatske poštanske banke. U sljedećim danima, naravno, sanacijska uprava koju će imenovati Hrvatska narodna banka će preuzeti upravljanje tom bankom. Izgledno je da će u nekakvom kratkom roku doći preimenovanja ove banke i ona će nastaviti poslovati normalno, a štediše i klijenti te banke moći će normalno funkcionirati.